gospodine Plenkoviću, hrvatski prelazak na euro događa se u vrlo izazovnom međunarodnom gospodarskom i geopolitičkom kontekstu kakav nije pratio gotovo nijednu zemlju u trenutku njihova ulaska u eurozonu, osim možda Slovačke koja je 2009. godine postala članica eurozone uslijed globalne financijske i gospodarske krize. No, kako će, odnosno po vašem mišljenju, koliko će to utjecati na daljnju dinamiku i kvalitetu naše integracije u financijske i gospodarske tokove eurozone i da li predviđate da će benefiti od eura, barem kratkoročno u prvoj godini, s obzirom na gospodarsku situaciju biti manji nego od očekivanog? Prije svega, evo, hvala vam na svim ovim pitanjima, gospodine Šimatović, hvala predsjedniku Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti, akademiku Neidhartu, na mogućnosti da smo danas ovdje u ovom prekrasnom ozračju. Hvala Večernjem listu na organizaciji. Pozdravljam i potpredsjednika Vlade, ministra financija Zdravka Marića i guvernera Hrvatske narodne banke Borisa Vujčića. Naravno, sve vas ostale nazočne i iz Hrvatskoga sabora, iz različitih institucija i naravno sve vas koji ste iz gospodarstva, poslodavaca, sindikata. Smatram da je jako dobar tajming ove naše rasprave, da je živahno je, ali živahno je non stop. Takva su vremena. Ja smatram da je ovo što živimo ovaj tjedan uistinu nešto što će ostati dugo upamćeno u razvoju Hrvatske, u njenom međunarodnom pozicioniranju, bilo kada je riječ o čisto gledano političkom pozicioniranju Hrvatske, a osobito kada je riječ o ekonomskom i financijskom. Naše članstvo u europodručju ne dolazi preko noći, ne dolazi slučajno, ono dolazi na temelju prije svega pravno preuzetih obveza koje smo, kao što cijela javnost zna, preuzeli trenutkom članstva u Europskoj uniji. U našem ugovoru o pristupanju jasno je pisalo da će Hrvatska postati i članica europodručja kada se za to ispune uvjeti. To se zove derogacija. Ono što mi sada u pravnom smislu radimo, radimo abrogaciju derogacije. Mi smo se malo zezali na našim internim sastancima o čemu se u biti radi, ali to je ono što se formalno pravno događa. Međutim, događa se na temelju jasno odabrane strategije i europskog usmjerenja politike naše vlade. Ja sam osobno sudjelovao u jako puno procesa zadnjih skoro tri desetljeća u smislu pristupanja nekim organizacijama ili sam ih pratio iz neposredne blizine ili različitih uloga koje sam imao. Ovo je po meni bio proces kojeg smo vodili na način da može biti ne samo školski primjer, nego jedan izvanredan primjer kako smo vukli sve poteze od lansiranja strategije za uvođenje eura iz 2017. izvanredne suradnje vlade, prije svega Ministarstva financija i Hrvatske narodne banke, gdje smo napravili punu sinergiju velike političke odlučnosti, visoke stručnosti i pažljivo ispunjavanja dosljednog u vremenskim rokovima, a i sadržajem svih reformi uz odgovarajuće političko, diplomatsko, ekonomsko i financijsko pojašnjavanje naših postignuća svima koji su nas na tom procesu pratili i ocjenjivali. Da li je to bilo kroz ECOFIN što je radio Zdravko, da li je to bilo kroz susrete guvernera narodnih banaka, ovo što je radio Boris, da li je to bilo na razini naših diplomata u Briselu, da li je to bilo na razini aktivnosti naše diplomatske mreže, da li je to bilo na razini onoga što radim ja na Europskom vijeću. Svatko od nas je dao svoj doprinos tom mozaiku, a ovo se dogodilo, po mom dubokom uvjerenju, iz dva temeljna razloga. Prvo, povjerenje. Oni koji su odlučivali o nama, vjeruju nama. Dakle, povjerenje je broj jedan. Vjeruju u smjer, vjeruju ne u riječi, nego u djela i vjeruju da Hrvatska sa jasno određenim smjerom stavlja sidro na svoje globalno pozicioniranje kao 20. članica eurozone. Koliko munjevito dolaze efekti članstva u eurozoni, neće samo reći Moody's, koji je prije otprilike dva tjedna, otprilike kad je bilo Europsko vijeće, najavio, mi ćemo nakon što ECOFIN se sastane 12. srpnja, revidirati vaš kreditni rejting i najavili su podizanje za 2 stupnja. Evo, pričekat ćemo da oni odluče što su na kraju domislili. Ali nam je noćas, još ta vijest, koliko vidim, nije u našem medijskom prostoru, i Fitch podigao rejting. Dakle, već jedna druga agencija reagirala munjevito. To govori da je politika naše vlade, naš jasan smjer, donio rezultate, postavio vas je na mjesto
u kojem u krizama Hrvatska, hrvatski građani prije svega i hrvatsko gospodarstvo bivaju zaštićeniji i bolje pozicionirani nego da nisu. Dobro, imamo veći kreditni rejting, on će doći. I već sad je Hrvatska ima zapravo rejting kakav mi u povijesti imala što se tiče tri međunarodne agencije. A sad će biti jači nakon ovog tjedna. Najveći ikon. Najveći pravi investicijski, jer možemo očekivati onda. Kao da smo pobjedili na prvenstvu. Dobro, ali samo da se još malo vratim natrag. Kontekst međunarodni je vrlo izazovan. Ne? Hoćemo li imati stvarno benefite te eurozone u smislu rejting? Dobro. Pozivamo, to znači poziv investitorima da investiraju u Hrvatsku. Međutim, situacija je takva da li će biti novaca za investicije i hoćemo li Hrvatska moći iskoristiti. Sad ne pričamo o eurotransferima, novcima i tako dalje. Ja mislim da biti je šteta da ove rasprave koje se tiču Hrvatske i članstva europodručju koje se odvijaju recimo na ECOFIN-u na Europskom vijeću ostanu in kamera. Vi kada slušate naše kolege, a recimo kad slušate Pascala Donohue-a koji je prvi čovjek Eurogrupe, kad slušate Christine Lagarde koja je na čelu Europske središnje banke, kad slušate Ursulu von der Leyen ili Valdisa Dombrovskisa, onda shvaćate koliko oni cijene da smo mi uspjeli ostvariti naš strateški cilj u okolnostima gdje imamo preklapajuće globalne krize bez presedana. Dakle, Hrvatska ima svoj put, realizira ga, unatoč pandemiji koja traje 2,5 godine, koja nas koštala 44 milijarde kuna za sada, unatoč činjenici da je Rusija pokrenula brutalnu agresiju kršeći sva načela međunarodnog prava, međunarodnog poretka, napadajući agresijom drugu međunarodno priznatu državu, članicu Ujedinjenih naroda, veliku i nama prijateljsku zemlju, uz ovakve devastirajuće posljedice za ukrajinski narod, desetke tisuća ubijenih, 13 milijuna izbjeglica, od toga 6 milijuna već van Ukrajine, enormna materijalna razaranja i još se tome ne vidi kraja, koja onda prouzruči na COVID krizu koja dovede do enormnog rasta i brzog rasta cijena energenata, koja dovodi do nestašica hrane, pa onda i poskupljenje hrane, rasta cijena sirovina, rasta cijena građevinskog materijala i povrh toga praktički stvori na jedan izvanjski način, nametnut način, inflatorne pritiske za sve članice Europske unije i za cijeli svijet. Dakle, to je kontekst u kojem se nalazimo. Naravno, da takav kontekst da jedan drugi, rezerviraniji pogled na ostvarivanje naših ciljeva, ali je naša analiza, i to svih nas koji se ovim bavimo, da je unatoč tome ostvarenje ovakvog cilja Hrvatskoj sada bolje u smislu jedne mirne luke koja se zove eurozona, gdje ćemo koristiti sve kapacitete koje nam to članstvo može dati, uključivši i politiku Europske središnje banke u suzbijanju inflatornih pritisaka, to je postupni i najavljeni rast kamatnih stopa, o kojem je nešto rekao, vidim, javno nedavno i guverner Vujčić, i što smatramo da je dobro. I mi ćemo nastojati tu balansirati dva temeljna cilja. Jedan je ne ugroziti dalji gospodarski rast. Znači, mi moramo ići dalje da rastemo, a istodobno, inteligentnim mjerama, dijelom i ovim protucikličkim, a to je povećanje kamatnih stopa, pa onda smanjenje potražnje za novcem, napraviti situaciju u kojoj ćemo i poreznim reformama i subvencijama voditi računa da građani i gospodarstvo mogu i ovu krizu premostiti kao što smo pokazali u COVID-u. Ako smo mi nešto pokazali, ja to često govorim, filozofija naše političke stranke, svih političkih stranaka desnog centra, bazira se na tri temeljna postulata. Bazira se na punoj privrženosti načela socijalno-tržišnog gospodarstva, bazira se na slobodi poduzetništva, ali i na odgovornosti pojedinca. Mi u ta tri ne vidimo državni intervencionizam kao naše temeljno načelo rada, ali smo svjesni okolnosti posegnuli za alatima koji su nam bili na raspolaganju. Malo prije sam to rekao pred saborskim odborom. Nema tog aktera, nema te banke, ovdje vidim puno čelnika banaka, nema tog prijatelja, rođaka, nekog mecene ili nekoga iz dijaspore iz Amerike koji će, ne znam koliko, u svo poštovanje prema našima u dijaspori, poslati toliko novaca da radnici dobiju plaću u privatnom sektoru, a da kompanije prežive. Potez bez presedana. 700 tisuća ljudi dobiva plaću iz proračuna. 120 tisuća kompanija preživi COVID. I koji je efekt? Efekt je da smo
pravovremeno reagirali, omogućili da svi ostanu na nogama, da nam hrvatske obitelji ne dođu u ugrozu vlastite egzistencije, da nemamo val stečajeva i val otpuštanja, a da onda ti isti ljudi već 2021. pokažu ono što je najbitnije, žilavost, agilnost, adaptabilnost, otpornost i omoguće rast Hrvatske od 10,2%. To znači da smo mi pogodili, dali smo ruku kad je bilo teško, onda su ljudi se stabilizirali i pokazali što mogu. Na istom tragu ćemo tražiti rješenja i za ovu energetsku krizu s kojom smo sada suočeni. Imamo li dovoljno snage, fiskalne, financijske snage, da prebrodimo novi val gospodarske krize ili eventualno recesiju? Ova kriza ima nekoliko karakteristika. Prvo, ona je vanjska kriza, dakle to nije nešto što se dogodilo do nas, nije to odgovornost bilo toga. To niko nije rekao, jasno. Ne kažem da je, ali govorim šire. Dva, ona je horizontalnog karaktera, svi trebamo energente, sve na svijetu što god se događa, 99,5% aktivnosti je na temelju nekog energenta. Mi jesmo jaki, ali nismo toliko jaki. Sve se događa na temelju energenata, plus ne znamo glavnu varijablu, koliko će to trajati. I ovo je situacija u kojoj kombinacijom različitih mjera, oslanjanjem na vlastite snage, na ovaj fiskalni kapacitet kojeg imamo zato što smo kvalitetno upravljali javnim financijama sve ove godine, pa smo mogli reagirati u krizi, pa smo mogli izaći na domaća i na međunarodna financijska tržišta, pa smo mogli napraviti dobru koordinaciju sa HNB-om, pa smo u ključnom trenutku, sjećate se kad je počeo COVID, pa bilo pitanje tečaja. Čak ne mogu sve ni reći što smo nas tri tada napravili, ali smo jednim potezom, jednim malim komunikeom koji je bio ovako mali, tu priču zatvorili, niko više nije spomenuo ni A o tečaju kune u tom trenutku. To se nije dogodilo slučajno, dogodilo se jer je neko poduzimao neke aktivnosti, korake, jer mu je onaj s kim je razgovarao, ponavljam ponovo, ne mogu to dovoljno naglasiti, vjerovao. To je najbitnija stvar. Mislim da će biti zahtjevno, međutim, kao što smo se suočili sa svim krizama, suočit ćemo se sa ovom, ponavljam, ovo je vrijeme koje dolazi na jesen i koje će biti pred nama, gdje svi konstruktivni akteri moraju dati doprinos. Ima puno destruktivnih aktera u hrvatskom društvu, ljudi koji žele destabilizaciju, koji otvoreno žele rušenje vlade, koji žele po načelu što gore to bolje, da se sve raspadne i da naravno pritom govore da sve što smo mi napravili ništa ne vrijedi, baš ništa. Mi tu 6 godina se ovako trudimo da bi nam bilo gore otprilike, ima ih jako puno i jako konzistentno rade na tome, jako dobro znamo ko su i s kojim ciljem. Ne, nije im to posao. Posao u krizama svih onih koji su odgovorni u društvu je daju doprinos konstruktivan, ne destruktivan. Ne destruktivan, to je vrlo važno. U velikim krizama oni koji hoće pridonijeti socijalnoj frakturi ili ozračju pretjeranog pesimizma bez izglednosti ili nečem sličnom, oni ne pridonose zajedničkom cilju. Cilj vlade je da ljudima bude bolje i da gospodarstvo bude bolje i da Hrvatska bude uređenija. Da li nam baš svi pušu isti rok, nisam siguran. Je to je razlog zato što često naglašavate bitnost te političke stabilnosti kao nekog ključa napretka države, odnosno nekog metaforičkog sidra za ostvarivanje političkih ciljeva. Mislim da u suprotnom dostignuće poput ulaska u eurozonu i možda Schengena ne bi bila moguća. Pa, dakle, ta moja teza o političkoj stabilnosti nije došla zato što sam se ja sam toga dosjetio. Nisam u ne baš simpatičnim okolnostima. Imate okolnost gdje vam, zahvaljujući koalicijskim partnerima, dolazi do destabilizacije vlade moje stranke, gdje se ne uspjeva presložiti parlamentarna većina, dolazi do nepovjerenja bivšem predsjedniku, praktički ostaje okvir, ruši se vlastita vlada i treba ići u izbore. I kada gledam što je Hrvatskoj u tom trenutku potrebno, ključna riječ je politička stabilnost. A politička stabilnost, da je prevedem, znači 76 ozbiljnih i pouzdanih ljudi u Hrvatskom saboru, koji jedni drugima vjeruju, koji su dogovorili oko smjera, strategije i programa vlade i podupiru mjere te vlade, unatoč i usprkos svim pokušajima da se nekoga malo zatrese, da zatreperi od straha ili ne znam čega, ali neće, i da provodi politiku koja omogućuje i Schengen, i euro, i Pelješki most, i otvaranje pregovora s OECD-om, i kupnju Rafala, i rast BDP-a, i povećanje plaća, i povećanje mirovina, i jednu ozbiljnu politiku koja Hrvatsku vodi naprijed. Evo vam primjer, recimo, meni jedne drage prijateljske zemlje, da mi neko slučajno kasnije krivo citirao ili shvatio, koja je manje više s nama krenula u neke procese, zove se Bugarska. Mi smo prije par godina bili lila, kad je riječ o euru. Što se dogodilo?
imali su krize bankarskog sustava, nisu prošli stres test, to ih je usporilo, nakon toga su imali nekoliko političkih krize. Bugarska ide sad ponovno na izbore. Ponovno idu na izbore. U međuvremenu su imali 3 puta izbore već. I gdje su oni? Oni nisu ni blizu ove pozicije u kojoj smo mi. A mi ćemo uspjeti ostvariti i euro i Schengen. I de facto svojim mudrim povlačenjem poteza doći u poziciju da ćemo ostvariti ciljeve dublje integracije prije 2 zemlje koje su ušle u Uniju, prije nas, znate koliko? 6 godina. To znači da 1.1. ulazimo u Schengen, definitivno? Sigurno ćemo ući u Schengen. Mi smo, kao što znate, na... Evo, izvolite se, kažete. Ne, kažem, 1. siječnja 2023. Ja sam nekoliko puta kazao da mi je važno da u ovoj godini isporuke 1. siječnja koincidira članstvom Hrvatske europodručju u Schengenu. Dakle, s obe noge u dublju integraciju. Zašto? Zato što smo i na tom području napravili ogromne reforme kao i u ovom glede europodručja. Schengenski aki ima 8 poglavlja. Mi smo na tome radili sustavno. Od 2016. ozbiljno iskoristili sredstva u domeni unutarnjih poslova, u reformama u pravosudnom sustavu, osnažili kontrolu vanjske granice, donijeli sve potrebne zakone, uspostavili sve mehanizme razmjene podataka, jer vodimo računa, Schengen se našao u jednom kontekstu koji je nevjerojatan, koji je sve suprotno onoga što je trebao biti. Imao je 3 prijetnje. Imao je prvo prijetnju terorizma, pa su se malo postrožile kontrole, pa imao migracijsku krizu i na kraju imao COVID kontrole. Dakle, imao je 3 okolnosti koje su u svojoj biti u suprotnosti s filozofijom slobode kretanja. Što je cilj Schengena? Da mi dođemo recimo u Frankfurt na aerodrom, idemo u onaj dio aerodroma koji je predviđen za šengenske letove, dođete tamo bez da vas iko išta pita i sletite u Split, Dubrovnik, Zagreb, Zadar, Pulu, Osijek, gdje god hoćete i niko vas ništa ne pita. To je poanta. E sada, Schengen ima 2 datuma. U nacrtu odluke koju je francusko predsjedništvo uputilo u Europski parlament, nakon što je to potvrđeno na razini stalnih predstavnika, piše Hrvatska u Schengenu 1. siječnja, kada je riječ o cestovnim graničnim prelazima, željezničkim graničnim prelazima i morskim lukama ili riječnim. A na zračnim lukama od 26. 27. ožujka, jer su to je važno, javno znam, malo o tome govorimo, postoje samo 2 trenutka u godini kada se radi neki reshuffle na međunarodnim zračnim lukama. To je da mijenjaju raspored odakle koji avion polijeće i gdje slijeće. Znači ono što će se dogoditi recimo u Minhenu, u Parizu, u Madridu ili u Frankfurtu je da će premjestiti letove koji imaju destinaciju Hrvatsku sa 26. i 27. ožujka, onaj dio aerodroma gdje ne prolazite graničnu kontrolu. I to su u konačnici za većinu ljudi koji dolaze k nama, oni koji su naši državljani, a putuju takve prednosti da nije to samo turizam, nije to samo privatni posjeti, to su poslovni susreti, to je gospodarstvo, to je u konačnici još jedna kvačica da onaj ko želi imati posla s nama zna otprilike koje su naše reference. Zato i ovaj kreditni rejting ide gore. Sad nama ljudi verificirano vjeruju da smo ok. To znači to. To je poanta ove 2 duble integracije. Svi 27 članica. Što se tiče Schengena, Schengena. Pa gledajte, svaki proces, pa kao i kod eura, kao i kod pristupanja u Europsku uniju, svaki taj proces zahtjeva jako puno tumačenja. Mi smo se naučili, po onoj našoj maksimi, under promise i over deliver. Mi smo jako malo govorili o ovim nekim stvarima. Mi govorimo sad kad smo došli pred sam cilj, ali niko od nas nije govorio unaprijed. Da bismo došli u tu situaciju, mi moramo odrazgovarati baš sa svakim ko na temelju nečijeg inputa, a svi ti inputi u 95% slučajeva dolazu od aktera u Hrvatskoj, onda pitaju imate li vi s nečim problem. Nije se niko u nekom glavnom gradu, stotinama kilometara daleko od Zagreba, sjetio baš nekog upitnika za Hrvatsku. To je njemu neko odavde napisao, što je isto legitimno. To je u demokraciji takav sport. Onda mi nastupamo i tumačimo kako je stvarno stanje. To se zove politika pojašnjavanja ili lobiranja ili diplomacije ili političkog angažmana na najvišoj razini. Mislim da smo i tu stekli povjerenje. Hrvatska čuva vanjsku granicu Europske unije, sutra će Hrvatska čuvati vanjsku šengensku granicu. Vodite računa, mi smo na istočno-mediteranskoj, balkanskoj ruti, koja je 2015. i 16. bila glavni kopneni pravac za nezakonite migracije prema zapadnoj Europi. Taj proces je ostavio kolosalne pukotine u političkom spektru zapadnih zemalja.
takve da njihove posljedice osjećamo još i dan danas. Sjetite se što je bilo s multikulti i wir schaffen das. To u jednom trenutku bilo ok, to danas nije ok. To su veliki, veliki razlozi. Svaki takav kontekst ostavlja političke posljedice gdje se onda velike političke stranke moraju praktički rekalibrirati i paziti da im dio biračkog tijela ne ode nekom drugom. Jer to je ključ. To je bilo i ovdje kod nas. Pa ja kad sam iz punog uvjerenja išao u ratifikaciju Istanbulske konvencije, ja sam bio svjestan da ću izgubiti 15% biračkog tijela. Di su zombi i svi ovi drugi kojima smo tada govorili? Šta se to dogodilo? Ništa. Jer sam znao o čemu govorim. Oni koji su manipulativni i žele vam baciti na leđa nešto što nije, to koriste pa vam čupaju korijenje. Međutim, ne damo se, jer znamo da radimo ono što je dobro i korisno i u vrijednosnom sustavu, i u ekonomskom smislu, i u pravnoj sigurnosti i u konačnici napretku zemlje. Neke stvari su izvan naše kontrole, izvan kontrole i moćnih i jačih, gospodarskih jačih zemalja od Hrvatske. I sami ste spomenuli da je faktor neizvjesnosti što se tiče rata u Ukrajini i energetske krize nešto na što će utjecati na buduće, naravno, politike i poteze vlade. Za sad je to teško predvidjeti. Pričamo i o cijenama hrane, opskrbnim lancima koji se još uvijek nisu oporavili od COVID krize. Moje pitanje, hoćemo li moći i dalje živjeti stilom, životnim stilom na kojim smo navikli, ili moramo početi lako razmišljati o nekom odricanju i štednji u smislu energenata, kao što u konačnici pojedini lideri unutar Europske unije to i polako nagovještaju. Da. Pa kad je bilo sazvano ono izvanredno Europsko vijeće u 8 sati navečer 24. veljače, jer je ujutro u 5-6 sati krenula ruska invazija na Ukrajinu, ja sam rekao svojim kolegama nekoliko točaka iza kojih stojim i danas i ponovio sam ih nedavno u Europskom parlamentu. Zašto se to dogodilo i kakav je to kontekst i tajming? Dakle, neko ko je Hrvat odmah može prepoznati paralele. Ako vam neko kaže da kreće u proces denacifikacije, ako vam neko kaže da ide u proces negiranja identiteta jednoga naroda, jedne nacije i kaže ne, vi niste Ukrajinci, vi ste Malorusi. Jel vama to zvuči poznato? Ko u Hrvatskoj ne može prepoznati paralele? Znači, mi u sekundi vidimo o čemu se radi. U sekundi. A onda trenutak kada se odabire za tako nešto koincidira sa čime? Sa jednom analizom, prije svega Moskve, što je Zapad pokazao načinom kako se povukao iz Afganistana, što se dogodilo u prioritetima američke politike, gdje je njima fokus. Fokus u tom trenutku nove, Bidenove administracije, relativno nove, i Kina. Nije fokus nešto drugo. Što se događa s Njemačkom? Imate promjenu ere. 16 godina kancelarke Merkel je gotovo. Ona odlazi. Ona i ruski predsjednik su koegzistirali na tim dužnostima punih 16 godina. On je 22 godine u tom trenutku na vlasti. Nema nekoga koji ima jednu vrstu privilegiranog dijaloga, dugotrajnog, što je vrlo važno, da razgovara o nekim teškim temama i dolazi novi kancelar koji nema tu vrstu prisnosti. Francuska ide u parlamentarne izbore i predsjedničke izbore i još predsjeda Europskom unijom. Ujedinjena Kraljevina je prije toga samo sebe izbacila iz Europske unije Brexitom. Krajnje nepotrebnim, lošim, katastrofalnim, što se u konačnici sada posljedice toga se vide na sve lidere koji su vodili i onoga u vrijeme referenduma i ove nakon, svi odlaze prije vremena i ne odlaze baš na najdostojanstveniji način. I u tom trenutku vučete paralelu sa 2008. i 2022. 2008. su bile olimpijske igre ljetne u Pekingu. Postoji načelo olimpijskog primjera. Nije završilo olimpijsko primjere, što se dogodilo? Dogodila se Gruzija. 2022. zimske olimpijske igre, opet u Pekingu, završilo olimpijsko primjere, znači ovo je bilo 24. olimpijada, ova prava, ne paraolimpijada, je završila 20. u nedjelju, krenula ova invazija. Dakle, špranca je tu, kontekst je tu, ciljevi strateški stalno jedni te isti za destabilizacijom koga? Zapada. Znači Kina šta je imala olimpijadu, imala je. Ne znam ja da li će Kina imati drugu olimpijadu, ali vam govorim metodološki ono što se dogodilo. I sad se vraćam uz ovaj uvod koji sam tada dao. Dao sam i temelj opstanka jedinstvene europske politike kao ključ svega. I rekao sam tada, mi živimo u zapadnim društvima. Društvima blagostanja, u kojem nemaju svi isto. Nismo svi jednaki. Ali je
Teorijski gledano svima sve dostupno. Ovdje ima puno iskusnih ljudi, pa se neki sjećaju 82. 83. Ja se sjećam, par, ne par. Vi se isto sjećate? Ja sam mislim i puno mlađi od mene. Sjećamo se reda za deterđent, reda za kafu. Sjećamo se redukcija struje. Koja se mlada osoba u Hrvatskoj, ako zaboravimo na neke ratne okolnosti 91. 95. u suvremenoj Hrvatskoj sjeća trenutka da nečega nije bilo. Mi imamo generaciju internetsku koja veze s tim nema. Njima je gotovo nemoguće da vi dođete na benzin, nema benzina. Da vam neko kaže, plina neće biti grijanja, neće biti struje, neće biti možda svih proizvoda u dućanima. To je nepoznat teritorij. Ako je kod nas tako, zamislite kako je u Francuskoj, Italiji, Njemačkoj, Španjolskoj, dakle zemljama koje od 45. ne znaju za takvu situaciju. I to znači da u takvim društvima prijetnja jedinstvu će doći u onom trenutku kad nastane zbog kriza, socijalna fraktura, dio ljudi zbog nedovoljnih sredstava bude u opoziciji da ne može više živjeti kao što je živio i onda se on neće okrenuti prema Rusiji, on će se okrenuti prema svojim vladama. To je bit. To je jednadžba koja je pred nama i zato svim mogućim mjerama, zajedničkim, europskim, nacionalnim, moramo to spriječiti. A onda će svi ovi koji koriste dezinformacije u medijskom internetskom prostoru, koji imaju aktere koji rade za njih ne zato što su volonteri, nego zato što ih neko nagradi za njihove stavove, biti jako agilni i aktivni. Ja sam mislio drukčije o nama do 2016. do kad sam otišao prvi put u Ukrajinu na službeni put. Nakon toga su mi mnoge stvari postale jasnije. A da ne govorim u zadnje vrijeme. To su stvari u kojima moramo biti pronicljivi i dobro prepoznavati što se zbiva. A u drugim društvima još gore. Znači, okarakterizirali ste sukob u Ukrajini, rusku invaziju kao borbu između autoritarnih režima s jedne strane i liberalne demokracije zapadnih društava s druge strane. Mnogi ljudi su to rekli, nisam ja jedini, ali to je bit svega ovoga. Autoritarni režimi s jedne strane, demokracije s druge. Dobro, za sad imamo jedan autoritarni režim. Paralela opet ide 80 godina u povijest, samo su bili totalitarni režimi. Da, a dobro, nije bit pitanja, to biste malo i naznačili u odgovoru. Zapravo, koliko je zapravo zapadni čovjek spreman ići na to odricanje? Sami kažete, oni će se okrenuti ne Rusiji, ne Americi, ne znam kome, okrenut će se svojim vladama. I koliko je zapravo u tom kontekstu prijeti opasnost od jačanja ekstremnih političkih grupa? Pa nisu oni, ne djeluju oni spontano. Djeluju zato što su motivirani da to rade. Dakle, imate dvije vrste tu aktera. Oni koji će koristiti jer su demagozi, populisti, antisistemci, ljudi koji će ići na manipulaciju i strah prema ljudima i to koristiti, a to društvenim mrežama, internetom mogu sada do mjere u kojoj imaju efekt. Prije interneta za njih niko ne bi znao osim u njihovom kafiću, restoranu, gradu i općini. Danas oni imaju globalno igralište gdje su utjecajni. Zašto ide cijela globalna borba protiv dezinformacija? Zato što oni na jedan put shvaćaju da ih je puno više nego što su mislili dok nisu imali globalnu platformu. Danas svako komunicira sa svakim o svemu bez ikakve odgovornosti. Vi možete doći i napisati nešto što god želite, najgore o nekome i nikome ništa. To je problem. To ne da sam ja neko ko zagovara cenzuru, jasno, ne daj Bože, ali govorim o kontekstu s kojim se suočavamo. Pitanje koliko su građani svjesni toga, čemu vi pričate, građani Europske unije, ne samo građani, građani bili naši, bili u Europskoj uniji, bilo drugdje, imaju jedan okvir u kojem stasaju. A to se zove obrazovni sustav i to se zove ono što im daje njihova obitelj. To su dva puta koji daju filtere. Obrazovanje da si maksimalno informiran po mogućnosti istinito, a obitelj da ti da određeni okvir vrijednosti da te malo uputi da te neko ne prevari. E sad, koliko smo u tome uspješni ili ne, to je u internetsko vrijeme jako teško. Ja često razgovaram s mladima. Moje najčešće pitanje, ovo ništa nije Dražene protiv Večernjeg lista, kupuje li iko od vas novine? Ako ih od 100 slučajno digne jedan ruku, to je uspjeh. Ne kupuje niko ništa. Gleda li iko od vas televiziju? 3. Ako kupe novinu, kupe sportske, jer su mladi i sportaši, gledaju koliko su zabili golova ili košarka. Informiraju se putem društvenih mreža. Ne samo društvenih mreža, još gore. Informiraju se samo na temelju silosa, vrlo kratko, vrlo površno, bez ulaženja u supstancu. I ko onda nastupa? Nastupe manipulatori. Ako imaš puno ljudi koji možda nemaju dovoljno filtera, a brzo donose zaključak i po defaultu su isključivi, onda imamo strukturnu prijetnju za funkcioniranje demokracije i države.
toga u ovim sustavima, kako ste vi rekli, nisu totalitarni, nego su autoritarni, ima manje. Tamo se unaprijed zna ko će dobiti na izborima. Hoće li dobiti 50, 60 ili 70%, to je pitanje. I problem međunarodnih odnosa, demokracije favoriziraju što? Međunarodni poredak temeljen na pravu, multilateralizam i kooperativnost. Ovi drugi? Ne. Oni imaju svoj interes, svoju optiku i mahom ga baziraju na konfliktnom pristupu. Znači, ako imate suradni pristup demokracija i konfliktni pristup autoritarnih država, to je jako teško pomiriti. Onaj ko dugoročno zna da će kontrolirati vojsku, policiju, obavještajne službe, da će demokratski procesi, medijsko, internetsko ozračje biti manje više favorabilno, taj planira malo duže. Onaj ko ima prave demokratske bitke za pridobivanje, zadržavanje povjerenja na demokratskim izborima, taj ima malo zahtjevniju poziciju. I to je ključ. I to svi to znaju jedni i drugi. I zato je bit tumačenja i objašnjavanja ove situacije građanima da shvatimo taj širi kontekst gdje mi to u biti živimo. Jer ova, ne može neko reći što se nas tiče rata u Ukrajini. Tiče nas se svih, odnosno ruska agresija na Ukrajinu. Zbog toga su narasle cijene nafte, cijene plina, cijene naftnih derivata, zbog toga je narasla cijena hrane. Subsaharskoj Africi prijeti glad, siromaštvo. Do čega dovodi glad i siromaštvo? Do destabilizacije propalih država i u konačnici nezakonitih migracija. Gdje će te migracije otići nego prema Europi? Nema drugoga. To je sve viđeno već. Znači, ovo su sve veliki tektonski poremećaji koji imaju za cilj destabilizaciju. I odmah se vraćam na ovo što ja govorim stalno o političkoj stabilnosti, koji nije niti stagnacija, niti nazadovanje, nego je preduvjet bilo kakvog napretka. Conditio sine qua non. Svi koji su nestabilni, koji kako god bili, jako slabo napreduju, svi čekaju na pristojnoj distanci, pogotovo oni koji imaju veliki novac, da vide je li tu sve ok. Neće niko doći tamo gdje ne treba, ići drugdje gdje je stabilno. Stvari su poprilično jednostavne u tom smislu. Polako nam curi vrijeme, a za kraj bih vas samo još htio pitati, kad ste došli na čelo vlade prije 6 godina, mislim, ne znam je li to bilo u inauguracijskom govoru ili prilikom u izbornoj noći, spominjalo se tu transformacijsku politiku koju ćete provoditi sad. Koliko je odmako po vama taj proces transformacijske politike same stranke koje ste na čelu i kako po vama ta transformacija utječe na promjene u hrvatskom društvu? Pa, ja sam imao otprilike rečenicu u kampanji, mijenjam HDZ da bi mijenjao Hrvatsku. Hrvatska 6 godina nakon će biti članica Schengena, eura, ući ćemo za recimo par godina u OECD, spojeni smo najsuverenističkim potezom svoj teritorij Pelješkim mostom, imat ćemo više namjenske borbene avione koji će osnažiti politiku odvraćanja bilo kome koji ima nešto pretenzija na hrvatski teritorij, a ovim ekonomskim pokazateljima će siguran sam više govoriti Zdravko i Boris, jer oni su jako zaslužni za sve to skupa, ali mislim da smo svi zajedno dali doprinos tome. Dakle, mislim da smo, što se tiče promjena u Hrvatskoj, napravili jako puno. Što se tiče HDZ-a kao glavne stranke, naši temelji, a temelji su državotvornost, domoljublje, narodnjaštvo, demokršćanstvo, su ostali isti. Što se tiče nasljeđa predsjednika Tuđmana, su ostali isti. Što se tiče prilagodbe najveće stranke, a malo je stranaka u zemljama Srednje i Istočne Europe i zemljama tranzicije opstalo, a da ne govorim da imaju 30% nakon 6 godina vlasti i nakon 33 godina postojanja u Srednjoj i Istočnoj Europi, znači da smo se prilagodili novim okolnostima. Jedno su izazovi kada krećeš u stvaranje države i imaš renesansni osjećaj hrvatskog naroda, jedinstven, neponovljiv i fascinantnu ulogu prvog hrvatskog predsjednika, a drugo su okolnosti sada u bitno diverzificiranom demokratskom ozračju. Ja često sam govorio sa nekim mojim prethodnicima na ovom mjestu iz 90-ih. I kad oni vide, u sve one teške okolnosti koje su imali, intenzitet izazova s kojima se mi danas suočavamo, a oni su dnevni, oni su u sat vremena, oni su u pola sata, onda je to tektonska promjena. I zato ovo što mi sada radimo, pozicioniranjem HDZ-a čvrsto na desnom centru. Čvrsto na desnom centru, jer tu najveća stranka treba i mora biti. Tu okuplja, tu pogađa u identifikaciju sa najvećim brojem naših ljudi, a istodobno
određenim filterima rješava sve ono što treba riješiti. Ne kažem da smo tu sve riješili, ali to je jedan veliki proces, proces pomlađivanja, proces transformiranja, proces ukorjenjivanja i sidrenja u Europsku pučku stranku u konačnici. Mi smo ovdje imali veliki kongres, prvi put smo ga ugostili prije 3 godine, 2019. Naša je Dubravka Šuica sad potpredsjednica Europske komisije za demokraciju i demografiju. Ona je dobila 5. broj glasova za izbor u predsjedništvo EPP-a kao ikada prva iz HDZ-a u vodstvu, a iza nje su ostali, pazite koje nacije, Poljska, Italija, Španjolska, Njemačka i Finac kao predstavnik sjevernjaka. Dakle, jedna Hrvatska sa ovolikim brojem ljudi uspije imati takav kredibilitet da naša kandidatkinja bude 5. od 10, a ispred nje budu svi ovi koji su već godinama u tom tijelu i iz drugih su država koje jako poštujemo. Onda znači da smo napravili neki iskorak i da radimo na dobrom smjeru, ali naravno taj transformativni proces, konsolidacija, jačanje, najvažnije kredibilnost svih. Dakle, ako neko napravi faul na nekakvoj najnižoj razini, prvi ko dobiva po glavi sam ja. I tako stalno. E sad, koliko ćemo u tome uspjeti, koliko će nam ljudi vjerovati, to nije lako. Evo, Davor koji je tu dugo, on zna kako je u politici teško biti u situaciji da ti se baš ne nalijepi svačija etiketa za koju nisi nužno sam kriv, ali imaš neku vrstu objektivne odgovornosti. Pred Davorkom je nova mladost, tako smijem dobiti. On je u renesansi. Da. Evo, šalim se malo, ja volim Davorka, meni je Davorko drag. To je ono što smatram, mislim da smo napravili puno iskoraka, ima jako puno posla pred nama, velikih izazova i ovih državničkih i stranačkih, ali trudit ćemo se koliko znamo napraviti sve što možemo. Gospodine Plenkoviću, hvala vam lijepo na ovom razgovoru, hvala što ste izdvojili vrijeme za nas, mi dalje idemo s programom, molim vas, jedan aplauz. Hvala vam.